Četvrti krug fotonatječaja Volim svoju županiju izazvao je najveći interes do sad, više od 3300 prijavljenih fotografija. Natječaj je otvoren do 22. travnja, a najbolje fotografije iz svake županije ući će u postav putujuće izložbe koja će biti predstavljena diljem Hrvatske. Od sutra otvara se međunarodni granični prijelaz Gornji Brgad, koji je bio zatvoren od 25. ožujka do dana 17. travnja, a razlog su radovi koji su se odvijali na ovoj dionici. Zbog potrebnih radova na niskonaponskoj mreži u Zatonu Malom, bez struje od 8.30 do 15 sati bit će mohovo. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite s početkom u 9 sati ujutro pogledati emisiju Jutro u gradu, koju čini niz rubrika različitih programskih kategorija uz informativne i zabavne sadržaje i uvijek zanimljive goste i teme. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.